Ja sam Božica Mandić iz Velikog Trgovišća i moj suprug Drago Mandić iz Velikog Trgovišća. Nama se desilo nešto najgore što može jednog roditelja zadesiti. Znači smrt jedinog djeteta, nema gorega. A sam način kako je ona preminula, te zbog čega je preminula, to je jednostavno toliko strašno da prestrašno. A kasnije, poslije njezine smrti, to što se sa nama dešava, to je opet jedna priča, jako teška priča i jednostavno ne znam odakle bih ja tu sad trebala početi. Ivana je bila naša jedinica i željela je staviti fasadu na kuću. I tada smo išli obiteljski tražiti taj kredit. 2004. godine u poslovnici u Krapini Ivanoj je odobren kredit. I to kunski. Kunski kredit u iznosu od 170.000 kuna. Kako su radovi krenuli na godinu, znači 2005. taj iznos nam nije bio dostatan i onda smo zvali banku da nam odobri, ako može normalno, jedan manji iznos od onog prvog. I oni su normalno rekli ako je novac utrošen u kuću, namjenski kao što i je, oni su nama i odobrili 130.000 kuna. Ali oni su samo inicijativno zatvorili kunski kredit iz 2004. onaj veći i sve nam nametnuli u taj švicarac. A s time da su nam čak promijenili i osiguranje i kad smo došli na potpisivanje ugovora, nas je dočekao na stolu taj ugovor koji je osobna bankarica pripremila za nas i ona je rekla: bilo što, Ivani, da se desi, bilo što, pa čak i smrt, osiguranje podmiruje kredit. Na pitanje zar nemamo pravo izbora osiguranja, nemamo mi nikakva prava. Oni nameću svoja prava. Tu je kunski 2004. samo prvu stranicu sam, i tu je ovaj kunski 2004. i ovaj drugi je taj famozni švicarac, nikad viđeni. Naša kći nije bila kreditno sposobna za kredit u kunama, ali je bila sposobna za kredit u švicarskom franku. I naglasili su da je manja kamata, da će lakše plaćati i da će sve biti na jednoj uplatnici, što mi kao laici nismo bili upoznati niti znali. Ali smo vjerovali toj gospođi kao osobnoj bankarici, kao jednoj hrvatskoj instituciji. Mi smo hrvatskim institucijama vjerovali više nego itko u ovoj državi i zato smo završili sada tu gdje jesmo. Pa recimo 2007. je počela ta kriza i to se dalo osjetiti. Polagano je rata počela rasti. Ali tada je banka 2007. nama poslala obavijest da imamo mogućnost nastaviti otplatu kredita opet u kunama. Kad smo došli u Krapinu, oni su rekli da Ivana nema to pravo. Da tek nakon 5 godina otplate kredita po švicarcu, ona stječe pravo na mijenjanje valute. Dok,
ajmo se vratiti malo na 2005. 2004. onda nisu imali taj obzir. Pošto smo bili odbijeni, mi smo i dalje nastavili plaćati kredit redovito. Normalno, tu su kamate rasle, evo tu je već na 6,10% kamata došla. Znači, kamata je platila u biti rast švicarca. I tako je došla njezina rata kredita sa 1700 kuna na 2950 kuna na kraju. Dan smrti. Za cirka 80% je njezin kredit bio veći nego koji je podignut. 2008. godine ona je imala plaću oko 4500 kuna. Firma u dogovoru sa svojim djelatnicima je išla na nivo da sniživa plaće. Da bi zadržali radna mjesta, da bi spasili firmu uopšte, oni su snizivali plaće, a banka je sustavno gledala da isključuju im rast valute, im rast kamata. Znači, ona je gledala kako će uništiti radnika, kako će uništiti svakoga. Znači, njoj je već bilo na knap, koliko dobijem, toliko moram dati banki. Znači, šta da ja radim cijeli mjesec? Gdje da ja uzmem? Ali i bez obzira i na to, mi kao obitelj, pošto smo bili zajedno, zajedno smo sve rješavali, sve smo radili, mi smo nastavili normalno plaćati do dana njezine smrti. Tu se baš vidi ta igra banke, kako je banka prljavo igrala cijelo vrijeme. Uh-huh. 2010. banka poslala da su oni u 2007. godini ponudili svim klijentima da se mogu vratiti na kunu. Oni su s ovim dopisom u biti svalili krivnju na nas kao da mi nismo željeli se vratiti u kunu. A kad smo 2007. išli, onda nismo imali pravo na to. A kad tražite pismeno da vam oni napišu u banki to njihovo obrazloženje, to vam neće napisati niko. 2010. u 12. mjesecu ona dobije otkaz. I mi smo išli u banku i zamoliti banku da jedno vrijeme stavi kredit moratori, pošto je ostala bez posla, ali normalno da će se potruditi čim prije zaposliti da nastavi redovito opet otplaćivati kredit. Tada smo bili grubo odbijeni. Ne, kredit se mora plaćati. Ništa nije dolazilo u obzir. I mi smo se toga držali. Znači, kredit se mora otplaćivati. Ali Ivana se zaposlila u 6. mjesecu. U 8. mjesecu Ivana panično nazove, nestali su joj novci sa računa. I tako smo doznali da je banka PBZ 10.8. Ivanu ovršila sa 2598 kuna, bez ikakve objave. U međuvremeno mi smo shvatili da je ta ovrha koju su oni napravili bila u stvari tečajni rast švicarca. Ali tada nas je bankarica osobna, gospođa Pavković, nazvala, pošto je vlada tada ponudila ti 7 mjera i rekla je da bi bilo poželjno da Ivana dođe na dogovor. Ja sam molila Ivana, pošto radi samo prvu smjenu, radnim danom ne može. Da li mogu ja kao sudužnik kredita? Tada je bankarica bila onako dosta oštra i rekla je, ko sam ja da bi ja došla na razgovor? Da na razgovor mora doći isključivo Ivana. Ali tako smo nekako uspjeli se dogovoriti da ipak taj dogovor, razgovor bude u subotu. 10.9. Osobna bankarica nije nas čekala, već je ostavila kolegi svom ovo. Da bi ostvarila bilo koju olakšicu, kao prvo, mora svoj račun gdje je primala plaću preusmjeriti na PBZ. Dalje, mora zatvoriti dug po kreditu. E, tu smo sad, koji dug? Skoro 8.500-9.000 kuna. Čak je osobna bankarica na suđenju potvrdila, to je izjava osobne bankarice, da Ivana u trenutku smrti nije imala dug po kreditu. Tu su oni nama nametnuli nepostojeći dug i uvjetovali ju da mora dići
kredit da bi zatvorila nepostojeći dug. U biti, to je bila ta kap koja je prelila čašu. Oni su nju sustavno tih niz godina maltretirali, ali tu je ona jednostavno, tu je došla ta eksplozija, kad su oni njoj prikazali taj nepostojeći dug. Jer ako to ne podmiri, ona ne može dobiti čak niti ovu jednu olakšicu. Uh-huh. Osobi kojoj roditelj ne radi, kojoj je drugi roditelj 100%-ni invalid sa 1000 kuna mirovine, ponuditi samo jednu mjeru koju su potpisali sa hrvatskom vladom, ja mogu samo reći, to je čisto lihvarenje, čista pljačka i čista manipulacija sa nama bila. Nakon 7 godina redovitog uplaćivanja kredita i dok je bila nezaposlena, ona je imala veći kredit, iznos, za otplatiti nego na dan kad ga je podigla. Na dan smrti iznos kredita, duga po kreditu, iznosio 317 tisuća kuna. Njoj se jednostavno sve srušilo. Nju je toliko to sve gušilo da je ona rekla, ja moram izaći van. Pa kućeš van, pa ti si tu na selu, na zraku, mislim, svađate me. Idem ja kod svoje kolegice, moram jednostavno izaći. Što nije nikad. Pa dolazi ti tvoj momak, recite mu di sam. I tada ja otišla. Poslije nam je njezina kolegica ispričala kako je bilo gore. Donijele su kavu na stol, na terasi, bilo je lijepo toplo, jesenje vrijeme. I sad ova kolegica kaže, ajde idem ja tu preko po čokoladu, da uz kavu pojedemo čokoladu. Ivana ju isprati zajedno u dućan. Vraćaju se iz dućana na terasi do stola gdje ih je čekala ta netaknuta kava. Gdje je Ivana? Nema Ivane. Gledaju Ivana u autu na parkiralištu. I sad kako je glavica bila na naslonu auta, oni su mislili možda otišla na mobil, ne znam. Možda priča. I oni nju čekaju. Ivane nema. I sad suzak veli, idem ju uzvrcnut na mobit, mada je to 5 metara od stola do auta. Idem ju uzvrcnut. Mobitel zvoni. Ivana se ne javlja. I onda kad je išla gledat šta je, zašto ne javlja se, ne dolazi. I onda je vidjela. Ivana je bila mrtva već. Nije joj bilo više pomoć? Ne. I onda su zvali vas, pretpostavljam. Da. I tada je onda je suprug išao gore. I kad je došao, evo, na satu u 7:10 je umrla. I kad je došao, već je bila pokrivena bijelom plaftom. Čekali smo obdukcijski nalaz 1 mjesec. Ivana preminula od srca, zatajenje srca. Mislim, šok, kako? Ako Ivana nikad nije od srca bolovala. Jednostavno, nismo se mogli pomiriti da je naša Ivana umrla od zatajenja srca, da je bila bolesna. Ivana je prije toga napravila ovaj holter. I taj nalaz holtera je uredan. Na kraju, nakon 1 mjesec naše upornosti, prisilili smo i jednostavno da istraže zdravstveni karton Ivane Mandić. Vještaci sudske medicine. No, vještaci sudske medicine. Prisilio sam ih. Izvolite. Ja neću prihvatiti da vi meni napišete da je moje dijete bolesno, ako ja znam da to nije. Oni su to napravili. Istražili su sve podatke i naveli su da takvi podaci ne proizlaze iz popratnice mrtvoga tijela, jer očito su krenuli odmah u zataškavanje.
U nijednim zagorskim novinama nije smjelo biti niti jedne objave. Tada je 10.4.2012. sudska medicina napravila konačno mišljenje da je smrt nastupila nakon neprekinutog slijeda emocionalnog događanja tog dana. Smrt Mandić Ivana je prema tome nasilna i stoji uzročno posredične veze sa snažnim emocionalnim doživljajem u banci. Ovo je krštenje. Evo tu je sa kumovima. Tu je bila stara 2 mjeseca. Treći rođendan. Četvrti rođendan. Evo je kako je ono smiješak. Poslije smrti smo mi išli u PBZ i kod direktorice kreditnog odjela sam svojeručno napisala molbu. Zahtjev za zamrzavanje kredita, zahtjev do rješavanja spora ili do naplate putem police osiguranja. I odneli dokumentaciju o Ivanoj smrti i o tome da to znaju. Oni su i dalje nastojali slati opomene. Opomena svaka košta 50 kuna. I to je jednostavno išlo u nedogled. Zahtjev smo podnijeli neka naplate po polici osiguranja i neka nas ostave na miru. Banka to nije htjela napraviti. Slali su na Ivanu jedno 3-4 mjeseca još. Nisu odustali, nego su prebacili i onda više nisu slali na Ivanu Mandić, nego su slali na Božicu Mandić, na sudužnika. Znači sad je ona kao sudužnik dobra. Sad ona nam treba, a kad je trebala razgovarati s njima o olakšicama umjesto Ivane, tko si ti da bi mi s tobom razgovarali? Užasno je voljela životinje. To je bilo za kumu. Dom, evo, nikad nije imala tu draž da bu postane mama. Nije doživjela tu sreću, a voljela je malu djecu. Evo, škola. Tu je baš ovaj na poslu, iako na poslu, vidi se na licu da je bila zadovoljna i sretna, evo. Mi smo uputili dopis prema generali osiguranju o zatvaranju police kredita. Nepunih tjedan dana su nam poslali da im je žao zbog našega slučaja, ali oni sa nama raskidaju policu o osiguranju kredita. Onda smo mi išli na tu soluciju, naći odvjetnika, tužiti generali osiguranje, neka zatvori policu. Da bi nakon 3,5-4 godine suđenja, sutkinja mojoj supruzi rekla da nema niti pravo podneti tužbu protiv generalija, nek to je dužnost od banke. Ova treća sutkinja, zadnja sutkinja navela, ja sam shvatila da ona u biti traži od sudskih vještaka da oni donesu odluku. Presudu umjesto nje. Presudu. Da li je generali po toj polici dužan platiti ili nije dužan platiti. Jasenka Dojinčević, s tim da je nama naglasila da nama želi jako pomoći. I pomogla nam je tako da nam nije dala niti jednu riječ reći. Nije nam ona nam, niti da kažemo kako se zovemo, ni tko smo, ni šta smo, nismo smjeli niti zucnuti. Oni kao govore, da, to je nasilna smrt. Zbog sustavnog dugogodišnjeg maltretiranja koje je imala od strane banke. E to je polica osiguranja života. Da. Bez obzira šta je prouzročilo. Evo tu je bila na jednoj, na jednoj firmi, isto na jednoj veselici u društvu. Koji je to osmi? Ovo je na Trilju. Da. Korumpirani suci, korumpirani odvjetnici, korumpirano državno odvjetništvo, policija, općinsko odvjetništvo, ministarstvo pravosuđa. Tih 6 stavki, kad bi se pročistile u Republici Hrvatskoj, tek onda bi mi po onim famoznim Tuđmanovim riječima za 5 godina postali Švicarska.
mi nismo postali Švicarska, nego mi smo ubijani sa švicarskim frankom. To zadnje ročište koje smo imali je bilo jako teško. Tu se dalo vidjeti da odvjetnik PBZ-a u biti manipulira, vodi slučaj. Ona pokaziva kovertu od FINA-e, ovršena Božica Mandić, ovršena Ivana Mandić. Sudac unosi u zapisnik, nije bila ovršena. Na manipulaciju PBZ-ovog odvjetnika. Na manipulaciju od PBZ-ovoga, jer je on onda lupio šakom po stolu i rekao sad je dosta. Tada sud donosi rješenje. Odbijaju se svi daljni dokazni prijedlozi. Kako može nešto dovršiti ako ja nisam imala prilike iznijeti sudu svoj dokaz i svoje svjedoke? Tog dana je sud odbio sve naše dokaze koje nismo smjeli i sve svjedoke i mi smo izgubili sud. Sad nam je jedini cilj obavijestiti jednostavno institucije Europske unije da zaštitimo svoja ljudska zakona zajamčena prava. Želimo pošteno suđenje, želimo pravedno suđenje i želimo da netko u ovoj državi odgovara. Banka je sad 2016. godine nama poslala obavijest o obnavljanju police osiguranja. Ne možemo se snalaziti, jednostavno to je tako kontradiktorno, jednostavno ne možemo to poloviti. Ja znam da to Ivani možda gore ne znači ništa. Jer ona je tamo gdje je, zna se zbog čega. Ali jednostavno mi se borimo zbog nje. Jer nje nema, mi smo tu i nastavljamo tu borbu. Do kraja. Ona je bila moja svetinja. I ona će ostati moja svetinja. Ovu snagu koju mi crpimo. To je samo zbog nje. Mi smo trebali biti možda negdje ili gore kod nje, ili smo trebali biti u Ludari. Ali još nam daje snagu samo ona. Pogledajte ovaj smiješak. I terat ćemo dok netko za ovo ne odgovara. Ja znam samo da ja i ona dok imamo imalo snage, mi odustat nećemo. Svaki put kad donese presudu, ta institucija da zaštiti našu Ivanu, ona još jedan put ju ubije. Znači, naša Ivana nije umrla jedan put nego u ovih 5,5 godina, nego 4 puta. Četiri puta ju je još ubila svaka od tih institucija koje ju je trebala zaštititi. E sad, ovo je najbolnije. To su naše zadnje slike. Bila je na moru i rekla, ne, tata i mama, ja ću doći vama za vašu godišnicu braka da ju provedemo skupa. A nije znala da bude to zadnja fešta naša. Sama smrt Ivane Mandić se desila 2011. godine i neka ključna pitanja koja bi trebala biti rješena danas u ožujku 2017. još nisu rješena. Tako da opet vidimo i to što pravosudni sistem se nije pokazao možda dovoljno ažuran u svakom slučaju da rješava tu situaciju i vidjeli smo da i sam način na koji su bili rješavani ti postupci proizvodi brojna pitanja. Hrvatski bankarski sustav je nekontroliran, a to je posljedica korupcije političke vrhuške koja traje dugo godina i negativne selekcije kadrova koja se pobrinula da se stanje ne može niti mijenjati. Znači, isti ljudi koji su sudjelovali u privatizaciji banaka i privatizaciji svega što se događalo u Hrvatskoj, dan danas su najutjecajnije osobe u Hrvatskoj, kontrolirali su tijek novca prije rata, za vrijeme rata i nažalost nakon rata. Osobe koje su sudjelovale u privatizaciji, zato su nagrađene pozicijama predsjednika uprava. Pravosuđe je posebna priča u Hrvatskoj, to je rak rana hrvatskog društva u kojoj pojedinac nema apsolutno nikakve zaštite. Nažalost, oni se financiraju iz novaca poreznih obveznika, a te porezne obveznike uopće ne štite. Moćnici koji imaju novac, koji imaju veze sa sudovima, koji imaju veze sa odvjetnicima,
mogu u bespuću hrvatskih tih pravosudnih zakulisnih radnja raditi šta god žele. Mali ljudi jednostavno niti imaju vremena, niti imaju novaca, nažalost većina njih nema niti znanje i jednostavno događaju se situacije takve kakve jesu, kao što je bila ova tragična situacija. Znači, mladi život je izgubljen jer jednostavno u tom očaju nije znala šta može napraviti, društvo nije na vrijeme reagiralo, međutim to nije izolirani slučaj, takvih slučajeva ima puno, nije ni jedini sa takvom tragičnom posljedicom. I zbog toga vrijeme je konačno da se tom nepoštenom sustavu, sustavu koji izrabljuje, koji je čak ishodio logiku da nacionalna zakonodavstva ne mogu ništa učiniti. Da je važnija središnja Europska banka za monetarnu, ako hoćete, posredno i za fiskalnu politiku u jednoj državi, ne vodeći računa o specifičnostima te države, o njenim mogućnostima, o pravu ljudi i o pravu građana, pogotovo neuređena država, onda postaje jasno da je filozofija profita i zarade bez obzira na cijenu postala dominantna činjenica u odnosima među ljudima. Thank you.